Crni vitez, tako ga barem zovu, a leti iznad nas, čini se već nekoliko hiljada godina. Da, riječ je o vještačkom satelitu, nama nepoznate civilizacije, koji je još uvijek u funkciji i čini se vrlo aktivno djeluje u orbiti naše planete. Šta je to i tko ga je lansirao u orbitu? Pokušat ću dati odgovore, drugačije od onih koje možete naći na internetu ili YouTube kanalima. Piše Jasmin Ljubunčić, autor teksta koji slijedi. Pa uživajte. Sve podatke koje sam pomno istraživao, naravno uvijek su na istim izvorima demantirani. No time se neću previše zamarati, iz dva meni jako bitna razloga, koje iste te jednostavno diskvalificiraju kao vjerodostojne, a ti razlozi su sljedeći. Prvi je taj da smo u 20. vijeku napredovali nevjerovatno brzo, a postojimo toliko dugo, dakle, vremenski tok ne odgovara razvoju nauke i tehnike koju posjedujemo. Doslovno, sa konjskih zaprega u svemir. Mobiteli, kompjuteri, avioni, sateliti, letovi na sve planete, u sunčevom sistemu, zvuči nevjerovatno, zar ne? To implicira umješanost nekog drugog faktora koji je pomogao naglom razvoju i vjerovatno nije sa ovoga planeta, ali za sada to djelovanje daje benefice nama ljudima. Drugi razlog je taj što ja vjerujem astronautima koji su vrhunski obučeni i savršenog zdravstvenog stanja i nikada ne bi lagali iz interesa ili uslijed zdravstvenog poremećaja. Bili su i vojni časnici, pa isto tako nisu bacali na kocku svoj ugled. Slavu su već imali jer bili su u svemiru, a sa slavom su osigurali i podosta novaca. Dakle, to otpada kao razlog da bi išta lažirali samo zbog slave i novaca. Padanje u trans uslijed nedostatka zraka. Možda vidjelice, djevice Marije isto imaju problema sa psihom ili su nešto vidjeli zbog ponedostatka zraka. Ne možete nekome vjerovati slijepo, a drugima ne. Religija je moćna i ne trpi bilo kakvu konkurenciju, tako da će na svim instancama društva štititi svoje dogme, a podvrgnuti izrugavanju sve koji ih propitkuju. Piloti supersoničnih aviona itekako su dobro uvježbani za slučajeve nedostatka zraka, a niti jedan nikada nije prijavio isti objekat uslijed halucinacije. Dakle, vjerujem pilotima i astronautima. Osim toga, ako bi počeli govoriti o problemima sa zdravljem, vrlo brzo bi ih zamijenili sa drugim pilotima, astronautima, zar ne? A onda s Bogom slava, s Bogom posao, s Bogom zaradi, a to nije za prokockati, slažete li se sa tim? Sada se vraćamo na samu temu. Nikola Tesla je bio genije po svim pitanjima. Bio je poliglota, načitan i poznavao je sve velike religije svijeta. Bio je nevjerovatno inteligentan znanstvenik i izumitelj. Koliko se razumio u nauku, ja bi rekao, još više se razumio u poimanje nama onostranog svijeta, razumio je kako funkcioniraju duše i još mnogo toga. Usudio bi se reći da se takav čovjek neće brzo ponovo roditi. Nikola Tesla je prvi 1899. godine primio smisleni ponavljajući signal iz svemira koji je protumačio kao inteligentnu komunikaciju. Nikola Tesla također nije čovjek koji bi nekoga dovodio u zabludu. Jednostavno, imao je visoka moralna načela što se tiče odnosa spram ljudi, religije i nauke. Ja dakle Nikoli Tesli vjerujem,
Naravno da satelita, barem od ove generacije ljudske vrste, nije bilo u orbiti oko naše planete. U kasnim 20. godinama prošlog vijeka radioamateri iz Norveške također su presreli iste ponavljajuće signale iz orbite oko naše planete. Kada su počeli intenzivni letovi u svemir, pojavile su se i prve slike koje su uslikali astronauti, a postoji i priča da su Amerikanci sa Space Shuttleom pokušali pokupiti taj satelit, ali bezuspješno. Navodno je bio težak oko 60 tona i nekoliko metara dug, no bilo kako bilo, nije uhvaćen. Crni vitez se kreće u orbiti oko naše planete, ali prije oko 2 godine iznenada skrenuo prema mjesecu, jer tamo se nešto dogodilo. Po izvorima koje sam proučavao, razlog su bile izvanzemaljske letjelice, i to više njih, raznih oblika i dimenzija. Izgleda da ga je to zainteresiralo, jer da je njihov, ne bi išao promatrati. Dakle, tko je postavio ovaj satelit? Sa kojom namjerom? Sada smo vidjeli da prati i Zemlju i Mjesec, a Mjesec posjećuju i ljudi i druga bića iz svemira. Satelit nije agresivan, nije vojnog tipa i nikoga ne ugrožava, pa je po tomu sudeći prije promatrač nego pretnja ona izravna. Zašto nas promatra? Mislim da neka od vrsta koja ima interes na našem planetu želi imati stalni uvid u stanje na planetu, a satelit podatke prenosi kroz vrijeme i prostor onima koji te podatke žele. Možda nas samo čuvaju od nas samih ili od drugih vrsta ili od drugih opasnosti i svemira. To nisam siguran, jer da neka vrsta želi izvan ugroziti našu planetu, prvo bi uništili satelit Crni vitez i onda ta vrsta ostaje bez podataka. Moje mišljenje je da taj satelit prati naše potencijale za kretanje kroz svemir i vjerovatno pazi da se ne razvijemo u opasnosti po njih same. Zašto to mislim? Svi koji istinski proučavaju vjerske spise raznih religija znaju za drugi povratak raznih mesija i bogova, ovisno od religije do religije. Tu se naravno spominje sukobi dobra i zla, a to sam već obradio u videu Armagedon. Možda je satelit taj koji će promatranjem odrediti kada se trebaju vratiti oni koji su ga postavili u orbitu sa tom namjerom. Još je nešto čudno sa tim satelitom. Iako ga negiraju, kao što negiraju sve što im ne ide u korist, nisam naišao na podatke da ga je netko pokušao uništiti. Zašto nije? Izgleda da se o njemu zna puno, puno više, jer tehnološki smo i puno napredovali, pa možemo i bolje komunicirati, zar ne? To dovodi do zaključka da ga se ne usude dirati, jer bi to bilo opasno po nas, ili jednostavno taj satelit ima ulogu da nas štiti. Mislim da je zato dobio ime Crni vitez, jer oni su bili borci za pravdu. Međutim, Crni vitez navodno nije sam. Govore da postoji čak 2 takva satelita koji nesmetano kruže u orbiti i šta je najinteresantnije, nikada se nisu sudarili sa drugim umjetnim satelitima, svemirskim otpadom ili meteoritima, što potvrđuje tezu da imaju izuzetnu vještačku inteligenciju i sistem upravljanja. O susretima sa tim satelitom postoje izjave astronauta, ali i promatrača sa zvjezdarnica i radarskih postaja diljem naše planete, ali i svemirskih postaja.
Mi nismo sami u svemiru, niti prvi na ovome planetu. Dokaz svaki dan sve više izlaze na vidjelo, a i razne vladine agencije svjetskih velesila potvrđuju postojanje nepoznatih letećih objekata sa kojim upravljaju svjesna bića sa drugih odredišta i svemira i dimenzija. Da zaključim, crni vitez je satelit koji postoji i funkcionalan je i nije tu bez razloga. On će biti taj koji će promijeniti naš svijet, ali u kojem smjeru će ići ta promjena ostaje pitanje, a ja mislim u pozitivnom smjeru, jer da nas je netko želio uništiti, to bi već učinio, zar ne? Hvala na pažnji do idućeg videa, veliki pozdrav!